U N1 studiju uživo pozdravljam predsjednika HSS-a Krešu Beljaka. Dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu emisiju i pozdrav gledateljima. Puno je aktualnosti, ali evo krenimo od ovog zadnje. Kako komentirate dakle, da je radna skupina koja radi na novom zakonu o pobačaju tajna? Pa očito s razlogom tajna, očito rade tamo stručnjaci pod navodnicima koji nemaju veze sa strukom, nego s ovim drugim dijelom konzervativnih opcija koje se žele pošto poto nametnuti hrvatskom društvu. To me žalosti i zato je tajna, jer da su tamo eminentni stručnjaci, da su ljudi iz struke, ne bi bilo apsolutno nikakve potrebe da se ta imena skrivaju. No, vidjeli smo jučer o radnoj skupini ne zna ništa ni Željka Markić, tako da možda i nisu svi ti iz nekih konzervativnih udruga. Ne bih rekao. Ne vjerujete. Vi vjerujete, gospođo Markić. Dobro, pitam vas. Pa ne možete vjerovati nekome tko živi od određenih stvari, a propagira sasvim suprotno. Dakle, ona njezin cijeli život i sve istupanje je laž. Tako da ona se poziva na kršćanstvo, onda mene proziva za, ne znam, nekakve grijehe iz prošlosti. Dakle, njoj se ne može ništa vjerovati, pa je u ovom slučaju posebno ne. Ona je jasni zagovornik zabrane pobačaja u Hrvatskoj i ona sigurno ima veze sa radnom skupinom, ako ne, ako čak i nije ona osobno članica te skupine. Kakav je stav vaše stranke, kakav će biti kad dođe taj zakon u Sabor? Treba li zadržati postojeći nekakav model koji imamo iz 79. ili ga više liberalizirati ili možda napraviti restriktivniji zakon? Restriktivniji sigurno ne. Mislim da niti posebno liberalni ne bi trebao biti, odnosno ono što se tiče određenih novih medicinskih dosega, što je gospođa malo prije govorila, apsolutno da. Nismo o tome raspravljali, ali u svakom slučaju pravo pacijenta, odnosno pravo žene, ženska prava je nešto što HSS čvrsto zastupa od samih početaka i u skladu s tom našom ideologijom i s našom idejom ćemo se opredijeliti kako ćemo glasiti oko ovog prijedloga zakona, ako uopće dođe na dnevni red i kad dođe. Pa trebao bi prema odluci Ustavnog suda do kraja veljače biti doneseno. A kako dobro će vladajući glasati, što mislite? Pa ne znamo, vidjet ćemo. Vidite da su se podijelili oko udomiteljstva. Kako je tu vaše stajalište? Neće isto zakon, neće doći. Vrlo vjerojatno neće doći na dnevni red, jer jednostavno HDZ će predložiti jedno, HNS i očito i manjine to neće podržati. Nikakvu diskriminaciju, opozicija će to podržati. I onda dolazimo u jednu čudnu situaciju novih nemira unutar vladajuće većine. Ja mislim da to neće doći na dnevni red. Da će jednostavno povući ovaj zakon o udomiteljstvu. Gotovo sam siguran. Vaš stav prema tome, podržavate li tu HNS-ova amandmana? Ja pa HNS ne podržavam kao stranku jer smatram da oni nisu stranka, ali što se tiče same ideje, apsolutno je podržavamo zbog toga jer i u Ustavu i u civilizacijskim dosezima, u ostalom i sam potpredsjednik vlade gospodin Horvat je rekao da ćemo prije ili kasnije morati. Mi uvijek nešto moramo, zbog čega ne bi bili mi ti koji sami dođemo od određenih civilizacijskih razina, nego eto, oni će to što moraju opravdati, neko nas je natjerao, pa onda ljudi stiču krivi dojam. Ja ljude, i mislim da, ako već govorimo o nekom izvornom kršćanstvu, ljudi se ne bi trebali dijeliti na nikoji drugi način osim na dobro i loše. Sve razlike spolne, dobne, ne znam, rasne, vjerske posebno, seksualne orijentacije jednostavno ne postoje u mom habitusu, u onome kako ja razmišljam, a mislim da je to nešto što nas uči ono izvorno kršćanstvo. Svi koji se smatraju kršćanima i katolicima trebali bi se zapitati o to. Uostalom, kad govorimo o toj cijeloj temi, i same religijske zajednice su jako, jako involvirane u to sve skupa, da ne kažem na koji način, znate i sami. Dobro, nije ista situacija ni u svim državama. Imamo u Njemačkoj demokršćane koji su deklarirano gej, imamo irskog premijera, konzervativca, a zato o tome koji deklarirano gej. Možda možemo govoriti o hrvatskoj situaciji ili poljskoj. Bi kršćanstvo isključivalo ljude homoseksualne ili biseksualne orijentacije iz, ili ekskomunicirali, ne razumijem. Dakle, je li onda problem u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj? Ne, to ne znam, to morate njih pitati. Pitam vas, pratite ja ipak što naši biskupi poručuju. Ja sam mišljeno vjerujem nauk tamo još početkom 80. godina prošlog stoljeća. Meni su učili da treba sve ljude voljeti jednako bez obzira na razlike i da treba čak i one koji su loši, koji su zli, da i njima treba opraštati i da će neko drugi suditi. Tako su mene učili kršćanstvo. Sad, što se sad uči, ja to doista ne znam. Sudeći prema ljudima koji se smatraju velikim vjernicima i prema njihovom ponašanju, mislim da nisu dobro izučili što je izvorno kršćanstvo. Pa čak i neki biskupi.
Ne znam, dakle, ne bih... Čujete, ne znam pa što kaže Košić ili slični. To ste vi rekli, a to gospodina ne pratim. Mislim da on nije svećenik, da je on političar. Dobro, dosta je blizak stavovima jedne vaše bivše članice europarlamentarke. Tako da... Ne bih to komentirao. U redu. Koliko su oni bliski ili ne, doista njihova stvar. Ja ne sudim, dakle, ima ko će suditi. Ljulja li se vladajuća koalicija ili su ovo samo predstave za javnost? Vidimo, Bandić je tražio besplatne udžbenike iz proračuna, sad HNS ruši prijedlog udomiteljskog zakona. Što se događa? Pa i za ljude iz Bandićevog kluba i za HNS su ovo zadnji dani koje broje u Saboru. Dakle, čim dulje, to bolje. Da se njih pita, izbora više ne bi niti bilo. Jer na sljedećim izborima njih neće više biti u dobro plaćenim foteljama gdje ne treba raditi ništa osim dignuti ruku za, ne za Bandića, nego za Plenkovića. Tako da, pustite vi što gospodin Bandić sebi bilda mišiće. Ti ljudi su u Plenkovićevom klubu. Svi. I HNS je u Plenkovićevom klubu. I svi oni koji podržavaju Plenkovića su u Plenkovićevom klubu, jer bilo koji prijevremeni izbori, za što će naravno opozicija dignuti ruku, a koji bi bili inicirani od gospodina Plenkovića, za njih bi značilo kraj političke karijere. Tako da, ovo je smiješno sve. Znači, mislite da je Plenković siguran do kraja mandata? Pa nije, nisam siguran. O njemu ovisi. Mm-hmm. Dakle, u trenutku kad će netko nategnuti stvar više nego bi to smio, Plenković će lijepo izazvati, odnosno sazvati izvanredne izbore na kojima ovih više neće biti. Pa koliko će, šta mislite, koliko će od ovih ljudi koji su oko Bandića biti ponovo u Saboru? Nitko. Uključujući njega. Osim toga, njega ni nema u Saboru. Idemo na ove druge političke teme koje se tiču HSS-a, a to je Amsterdamska koalicija. Dakle, očekuje se da vi pristupite toj koaliciji, ali samo za europske izbore, koliko mi je poznato. Kad možemo očekivati definiranje tog sporazuma? Pa vrlo skoro. Vrlo skoro. Stranačka tijela HSS ima već ovaj tjedan. Dakle, krajem tjedna ćemo imati odluke. Kakva je atmosfera, ja mogu sa velikom sigurnošću reći da ćemo mi prihvatiti u principu zajednički nastup na europskim izborima unutar koalicije HSS, IDS, GLAS i vidjet ćemo tko će nam se još pridružiti. Stvaramo jedan jaki centristički politički blok koji ima intenciju suprotstaviti se vladajućoj većini s HDZ-om i svima ostalima. Blok koji će dati svoje kandidate i za predsjednika države i za budućeg predsjednika ili predsjednicu Vlade Republike Hrvatske i koji će se s time početi baviti profesionalno, a ne amaterski, kako to nažalost čini dobar dio ljudi koji misle da se mogu baviti politikom, a pali su, ušli su jučer u politiku. E sad zanimljivo, sve te stranke s kojima planirate ići na europske izbore u Europskom parlamentu su u ALDE, u klubu liberalnih stranaka. Jedino je HSS do sad bio u Europskoj pučkoj stranci. Još uvijek ste. Hoćete li ostati dalje u učanima? Pa znate, pitanje je što će se dogoditi sa Europskom pučkom strankom. Vi ste vidjeli tamo oko slučaja Orban da je se ta grupacija podijelila. Tamo se je nakupilo svega i svačega i obzirom na rezultate koje članovi Europske pučke stranke postižu u Njemačkoj recimo ili u Italiji, mislim da će tamo doći do velikih problema, a mi ćemo vidjeti kakva je naša budućnost, o tome unutar stranke otvoriti široku raspravu. Ja vam mogu reći svoje osobno mišljenje. Na to me zanima. Čini mi se da otkako ste predsjednik HSS-a, dosta ste ga povukli s nekog desnog centra, možda prema lijevom centru. Pa čujte, mi smo zelena stranka od samih početaka. Andru Radić je bio prvi zeleni ekološko svjestan političar još prije 100 i više godina. Što onda mislite da trebate biti u grupaciji zelenih? Ja mislim da mi spadamo u to. Samo treba vidjeti što su danas zeleni, što su bili jučer zeleni. Dakle, jučer ili prije 10 godina su zeleni bili aktivistički pokret koji se danas formira kao ozbiljna politička opcija. Vidi se to i po rezultatima. Eto, sve jača. Dakle, ja mislim da je i to otprilike negdje naš put, no ponavljam, prvo su europski izbori, vidjet ćemo i pripremamo se za to. Prvo je suradnja naravno sa našim koalicijskim partnerima. Mislim da zajedno možemo napraviti vrlo, vrlo iznenađujuće pozitivan rezultat, ne samo za sebe, nego za cjelokupnu hrvatsku javnost. Mislim da se radi o ozbiljnim ljudima, ozbiljnim političarima koji znaju što hoće, koji znaju kako predstaviti svoj program. A nakon toga ćemo vidjeti koji je europski put HSS-a, ako se naravno osvoji europski mandat, da li je to unutar grupacije kojoj kao pridruženi član danas, ali sutra možda i punopravni pripada Vučić ili ne. Moje mišljenje je da ne, ali ponavljam, mi kao demokratska stranka o tome ćemo provesti raspravu i donijeti odluku kad dođe za to vrijeme.
Vučić vam je jedini problem u Europskoj pučkoj stranci. Pa nije Vučić, i Plenković nam je problem. Dakle, Orban nam je problem. Meni, evo sad, da ne... Znači, predložit ćete zapravo stranačkim tijelima da idete u smjeru grupacije zelenih, ako sam dobro shvatio. Vidjet ćemo u kojem smjeru će ići Europska pučka stranka. Dakle, tamo je došlo do puknuća. Ali vi osobno mislite da vam je mjesto među zelenima? Dakle, mi mislimo da nam nije mjesto sa Vučićem i Orbanom. To je moje mišljenje. Vidjet ćemo kad za to dođe vrijeme, ako, a u to sam duboko siguran, ako Europska pučka stranka kao takva, kakva je sada, uopće preživi. Vidjeli ste oko sankcija unutar te grupacije, sankcije Orbanu, da je tamo bilo glasovanje 65-35, tako nešto. Dakle, tamo dolazi do velikog rasipa, tamo dolazi do ideološkog rasipa, što uopće europski pučani jesu, da li je to ekstremna desnica, kao što su, ne znam, da sad nikoga ne spominjem, znate, Orban je ekstremna desnica ili ljudi u Poljskoj i tako dalje, ili su to nekakvi normalni demokršćanski ili demokratski političari kakvi predstavljaju recimo CSU ili CDU. Dakle, tu su ogromne razlike. Vidjet ćemo što će biti sa tom grupacijom, da li će se ona zadržati u ovakvom obliku ili će se tamo doći do nekakvog raslojavanja, pa ćemo se onda sukladno tome postaviti i mi. U ovom sazivu Europskog parlamenta imali ste dakle jednu zastupnicu, Marijana Petir, no ona je isključena iz HSS-a, bila izabrana na listi HDZ-a preferencijskim glasovima. Kako biste ocijenili njezin mandat? Očekujete li možda da bude i sad na listi HDZ-a? Ne bih uopće komentirao, gospođo. Ona je previše dobila od HSS-a da bi uopće zaslužila bilo kakav komentar nakon svega što je... Vidite vas to jer je ona recimo podržala baš Orbana, kojeg vi sad jako kritizirate. To je, ona može raditi što god hoće, ona je slobodna osoba, živimo u slobodnoj državi. Meni je jedino žao što je stranka jako puno uložila u tu osobu, a ona je vratila na način, još uvijek vraća gdje god stigne, da se pokušava osvetiti svojoj stranci koja je dala sve od egzistencije do imena i tako dalje. Ako sam dobro shvatio, ovaj put vi ćete biti kandidat na listi za Europski parlament. Dogovor je da idemo sa najjačim ljudima. Znači vi, Anka Mrak Taritaš, Flego? Ne znam da li se ja najjači čovjek u HSS-u. Vjerujte, u HSS-u ima jako puno intelektualaca, ima jako puno iznenađujućih ljudi koji se nisu još uspjeli. Kad ste rekli najjači, da mislite na predsjednike. Dakle, to nije uvjet. Najjači ljudi, nije naravno uvjet. Idemo sa pričom gdje će stranačka tijela reći koji su to najjači ljudi koje HSS ima, koje će staviti na listu. Ako to budem ja, naravno da ću prihvatiti tu funkciju kako bi pomogao listi i kako bi ta lista ostvarila barem dva euro mandata, što bi nam dalo jaki vjetar u leđa i za zajednički dogovor za nastup na izborima za Hrvatski parlament. E sad, kad ste to spomenuli, što je sa vašim sporazumom s SDP-om i onih 6 zajamčenih mandata, ako već sad vidite možda i mogućnost da sa ovim strankama idete na parlamentarne izbore? SDP je u određenim problemima i nije to više nikakva tajna. Ja im želim da što prije te probleme riješi, da nas se priključe u zajedničkoj borbi protiv HDZ-a. Siguran sam da je to svim mojim kolegicama i kolegama iz SDP-a ključna stvar u političkom životu i siguran sam da će oni to vrlo, vrlo brzo riješiti i da ćemo onda razgovarati na način kako da ujedinjena opozicija preuzme odgovornost za Republiku Hrvatsku na sljedećim parlamentarnim izborima. Sa ovakvom situacijom kako je sada u SDP-u, sa ovakvim konstantnim rušenjima njihovog legalno izabranog vodstva, sa nedostatkom komunikacije, sa krivom medijskom slikom, dakle sa krivom slikom koja ide među medije, nažalost ne znam kako bi se mogli razgovarati. Eto, unatoč tome što smo mi osobno dobri, što smo veliki prijatelji, mogu reći, što se i dalje usklađujemo oko glasovanja u Saboru, oko amandmana, dakle nema tog amandmana koji bi SDP predložio da ga mi ne podržimo i obrnuto. Suradnja je odlična, ali ponavljam, politika nije nešto što se može raditi ad hoc, ne možete se početi pripremati za preuzimanje odgovornosti i tražiti povjerenje birača mjesec dana prije izbora. To se mora napraviti već sad, krajnje vrijeme, 2 godine prije izbora. Mora se napraviti vlada u sjeni, mora se jasno reći ko će biti premijer te vlade ukoliko se dobiju izbori, mora se reći koliko će biti ministarstva, to ne može biti 20, mora se reći kako ćemo urediti administrativni sustav, kako ćemo porezni sustav urediti. Dakle, 5-6 ključnih stvari koje ljude zanimaju, a time se neki bave, neki ne bave. Mi se unutar ove grupacije stranaka za sada sutrašnjeg koalicijskog bloka, opozicijskog koalicijskog bloka,
oka time bavimo, razgovaramo o programima kako Hrvatsku unaprijediti, kako zaustaviti ovaj trend pada naše domovine u zadnjih 15 godina i to su teme koje zanimaju hrvatske birače, duboko sam uvjeren, a ne unutarstranački obračun i trzavice itd. Ali još će jedni izbori biti između europskih i parlamentarnih, oni predsjednički. Ove subote je bio i Zoran Milanović na vašem okruglom stolu u povodu 100. obljetnice od onog Radićevog govora prilikom stvaranja Kraljevine SHS, pa ste poručili Milanoviću da bi morao se odlučiti ako želi biti kandidat, da vrijeme curi. Biste li vi njega podržali? Nisam ja to poručio njemu. Ja sam samo rekao da svi potencijalni kandidati koji imaju ambiciju s tim moraju izaći što prije. Dakle, opet će... Smatrate li da bi Milanović bio dobar kandidat? Pa Milanović je svakako i dalje po istraživanju, iako nije u aktivnoj politici, jedan od prvih 10 najpopularnijih političara. No dobro, pustimo sad istraživanja. Prvo je stvar ambicije. Ja, iako smo prijatelji, iako komuniciramo, ja doista, meni on, dakle, ako meni nije osobno rekao da se želi kandidirati, onda vjerujte mi da to ne može znati niti niko drugi. To ćete morati pitati njega. Stvar požurivanja ili ne požurivanja, opet ponavljam, kao ozbiljne političke opcije, mi ćemo sa svojim sutrašnjim partnerima, Glasom i IDS-om, porazgovarati vrlo brzo i oko toga i mi ćemo iznjedriti isto tako kandidata koji ima realne šanse, koji bi imao realne šanse pobijediti gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. I tu ponavljam, ako se tu krene kasno, dakle, ako se opet pojavi, jer će se pojaviti, znate, uvijek imate onih razno raznih likova koji se pojavljuju pred izbore, koji ne samo da smetaju, nego koji budu i smiješni u neku ruku. Dobro, Sinčić se pojavio pred izbore pa bio treći, tako da sve ovisi... Da, zbog ostalih, jer su ostali bili smiješni. O tome se radi. Dakle, ostali se nisu, doduše, bila su tu dva samo kandidata. Četiri. Bila su tu... Pustimo sad što je bilo. Činjenica je da je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović na vrijeme počela s kampanjom, da je imala izrazito dobru kampanju i da je uspjela pobijediti. Da je bilo obrnuto, da se kandidirala dva mjeseca prije izbora i da je to sve skupa bilo mlako, ne bi nikad postala predsjednica. Dobro, Anka Mrak-Taritaš je rekla da ona nema takvih ambicija. Ko bi iz vaše grupacije onda mogao biti kandidat? Jeste to možda vi? Ne znam, vidjet ćemo, moramo razgovarati tko je prihvatljiv prije svega ne samo jednoj stranci, nego više stranaka. Jeste li spremni razmotriti takvu kandidaturu? Ja bih volio da bilo koja osoba koja sutra bude kandidat HSS-a, IDS-a, Glasa, ima potporu prije svega i SDP-a i kad bi se to uspjelo uskladiti, onda bismo imali doista ozbiljnog kandidata koji bi imao ozbiljne izglede. Imate li neko ime sada? Ne. Ideju? Ne. A netko od ovih nezavisnih koji se pojavljuju u medijima, poput Dalije Orešković, biste li takvu opciju podržali? Ja bih, dakle, mi smo tu prilično širokogrudni, da se tako izrazim. Podržat ćemo svakoga oko kojega se uskladimo i za kojega smatra, evo recimo IDS, kad kaže, ok, ta osoba u Istri može napraviti rezultat. Znate, ako uzmete nekoga ko u Istri ne može ostvariti rezultat, kako će onda IDS stati iza njega? Isto tako i HSS. Pa ne možemo mi, ne mogu ja svom članstvu naturiti kandidata kojeg članstvo ne želi. Dakle, moramo provesti jednu raspravu koja mora biti brza, ne može to sad trajati 6 mjeseci, ali mora se naći dvoje, troje, dva, tri imena. Prvo, naravno, oni moraju izraziti želju oko toga i idemo na izbor. Imate li vi želju? Ja sam predsjednik parlamentarne stranke. Kada bi ja postao sutra predsjednik države, ja bih morao napustiti HSS. Dobro, imate li želju ući u Megdan sa Kolindom Grabar-Kitarović? To je sad, nisam doista razmišljao o tome, evo, malo ste mi iznenadili. Još malo o aktualnim temama. Ali razmislit ću, evo, kad ste mi rekli. Možda vam ta debata zvuči privlačno, je li? Da, debata bi zvuči privlačno, da, ali neko drugo, ali dobro. Dobro. Još malo o aktualnostima. Ne znam, jeste vidjeli, današnji Jutarnji list je donio iskaz Franje Varge, gdje je progovorio istražiteljima, pa govori o svom angažmanu za Karamarka, za Mamića, za Brkića, za Todorića. Kako komentirate? Da, suradnik FBI-a, da, vaš komentar. Pa mogu ja tvrditi da sam suradnik, ne znam čega. Ne, doista ne bih komentirao. Dakle, smiješna je cijela afera, pokušaj afere, ne znam što su mislili postići i tko je koga tu napadao preko tog gospodina, preko tog Varge. Imam premalo informacija i mislim da je puno ozbiljnije ono drugo što se u tom podzemlju događa od ove priče. Mislim da je ovo samo, da je gospodin Varge samo mislite? Pedro koji će visiti. Pa ste gledali film Gazda? Da. Pa evo na to mislim, konkretno, na to mislim kako je popljačkana Hrvatska do temelja.
kako su Todorić, Kutle, Rajić, Gucić i slični likovi popljačkali uz pomoć HDZ-a Hrvatsku u potpunosti, prevarili radnike koji su ulagali u svoja poduzeća, gdje sudovi nisu reagirali. Čak i kada je onaj zakon koji je donesen, i taj zakon koji je kad je prekršen, čak ni onda nije bilo reakcija. Dakle, dobro se treba pogledati taj film i on će se vidjeti što je afera i tko vlada Hrvatskom, a ne nekakvi tamo smiješni likovi poput tog Varge. IDS evo danas ponovno ističe svoj zakonski prijedlog da se zabrane ustaški simboli i pozdrav za dom spremni. Najavili su, ako predsjednik Sabora to ne stavi na dnevni red, da će prikupljati onih 30 potpisa. Pretpostavljam da ćete ih vi podržati. Vaš stav općenito, i Lora Vidović je upozorila na sve češću pojavu relativizacije ustaštva u Hrvatskoj. Imate jedan problem, to je da očito mlade generacije, posebno mlade generacije, nitko nije naučio što je dobro, a što zlo. Ništa nije crno-bijelo. Ali očito kad gledate primjere Austrije, Njemačke, zemlje koje nisu imale antifašistički pokret, kako se odnose prema svojoj povijesti, Italiju kako se odnose prema svojoj povijesti, i onda pogledajte nas gdje smo imali u najmanju ruku, ako ne najjači, a onda jedan od najjačih antifašističkih pokreta u svijetu, i sami sebe u principu guramo u blato fašizma i nacizma sa takvim glupostima, onda je to sve samo ne hrvatski interes. Ali nisu problem ljudi. Problem je to što tim ljudima nitko nigdje, počevši od vlasti pa do škole, očito nije objasnio da forsirajući ustaško znakovlje rade protiv interesa Hrvatske. Tuđman bi to nazvao sabotažom, vjerujte mi, sabotažom. Dakle, to je ništa drugo, ili neznanje ili sabotaža. Pa nismo mi najpametniji na svijetu. Žalosno je da nam Austrijanci moraju govoriti što je ispravno, što ne, i da su eto ustaško znakovlje stavili u istu skupinu sa islamističkom državom, državom i ISIS-om i ne znam, sa onim neki tamo muslimanskim brat. To je dakle grupa, to je ta grupacija ljudi gdje nas civilizirana Europa, gdje nas, ne nas, nego gdje te pojedince kojih je nažalost sve više i više civilizirana Europa svrstava. Mene to, kao čovjeka koji iskreno voli Hrvatsku, koji želi Hrvatskoj sve najbolje kao svojoj domovini, jako žalosti, i zato sam imao nekoliko istupa u vezi toga, i smatram da bi to, ako nikako drugčije, zakonski trebalo regulirati, ali ne na način da ih se kažnjava novčano ili zatvorski, nego da ih se kažnjava da gledaju filmove, dokumentarne filmove o Jasenovcu, o Auschwitzu, da ih se natjera da nauče rasne zakone koje je NDH donijela na pamet. Dakle, to bi za mene bila kazna, ne zatvor ili novci ili novčana kazna, od toga ništa, nego bi trebali evo za kaznu naučiti kompletne rasne zakone koji su Pavelić i NDH donijeli na pamet, i tek kad bi ih znali izrecitirati kao pjesmicu, nakon toga bi bili, ajmo to tako reći, slobodni. Na kraju, evo, obilježili ste 100 godina, dakle, od Radićevog govora "ne srljajte kao guske u maglu". Dakle, 1. prosinca će biti uistinu 100 godina od osnivanja prve Jugoslavije, Kraljevine SHS. Radić je tad bio na neki način, nije on bio protiv te zajednice, nego je želio da se bolje to ispregovara, a ovi su išli onako kralju se pokloniti. Poslije je postao zapravo najveća oporba tom srpskom kralju Karađorđeviću. Na kraju je to platio i životom. 100 godina, gdje bi danas bio Stjepan Radić u hrvatskoj politici? Za što bi se borio u ovakvoj Hrvatskoj? Teško je to reći, mi ne možemo živjeti od povijesti. Radić je jedna kompleksna osoba, najveći hrvatski političar kojeg smo ikad imali, prvi školovani hrvatski političar. 100 godina je danas, odnosno ovih dana, slave i Češka i Slovačka, dvije posebne države danas. Države u kojoj su Česi dominirali nad Slovacima, dakle slična situacija bila, a možda ne slična, ali malo slična, ajmo to tako reći, u Čehoslovačkoj. Dovoljno je reći da Česi i Slovaci danas zajedno slave 100 godišnjicu ujedinjenja, iako su dvije različite države, a mi smo među vremenu imali dva krvava rata na tim prostorima. Mi imamo situaciju danas gdje da netko baci šibicu da bi planuo i treći rat, jer generacije koje su odgajane u zadnjih 25 godina, posebno u Srbiji gdje je fašizam preko Mihajlovića već rehabilitiran, gdje se to radi kod nas, gdje imate u Bosni i Hercegovini situaciju kako imate, bojim se da bilo kakva priča koja bi išla u pozitivnom smjeru danas bi bila deplasirana. Iako, mora se reći, prije 100 godina nije baš bilo prevelikih opcija. Isto kao što nije bilo 1991. prevelikih opcija. Pa nismo mi sami sebe priznali ili ne znam što. Bilo je potrebna podrška tada, ne znam, Njemačke, Europske unije, Vatikana, Amerike i Rusije, tek kasnije da bi mi dobili međunarodno priznanje.
Takva situacija je bila 1918. Dakle, nikakva povijesna, realna mogućnost samostalne Hrvatske nije bila. Bila je opcija ili Jugoslavija ili Velika Srbija, praktički do linije koja im je obećana londonskim ugovorom iz 1915. A to vam je tamo negdje između Šibenika i Splita bi bila granica Srbije, ali ne Hrvatske, nego Italije. Ostalo bi pripalo Italiji. Tako da u takvim okolnostima mi smo se 1918. spasili, Radić to znao. Htio je više, htio je da ne idemo ad hoc, htio je da se ti pregovori odulje, odnosno da se ide prema federativnom uređenju. Htio ono što je Maček ostvario s Banovinom, vjerojatno. Mislim tek da kasnije. Je to ostvareno tek Ustavom 74. Ono što je Radić htio. Mislim da je to tek tada ostvareno. Hvala najljepše, gospodine Beljak, na gostovanju. Hvala vam na pozivu.